Samo da vam kažem, evo, to nisam pokazao, iako smo već zaključili. Vidite, šta je ovo tu ispred vas? Ovo su zapisnici sa rasprava prvog suđenja u Osijeku. To je suđenje u Osijeku. I naravno, ovdje su fajlovi Luka Modrić i Lovren, koji se sastoje od 17 dokumenta Modrić, 13 dokumenta Lovren. Ispričavam se. I kako to izgleda? Evo, samo malo da vam pokažem. Mi se svađamo, odnosno raspravljamo oko jednog papira, da li je Luka Modrić aneks potpisao tada ili tada, ali imamo i svjedočenja, imamo i sporazume, kao što ovaj izgleda, recimo primjer sporazum o podjeli i načinu isplate, koji je 3 dana nakon što Luka je potpisao profesionalni ugovor, jer Luka je potpisao u 4. mjesecu. Ako se sjećate, još je onda igrao u Dinamo još 2 i nešto mjeseca, a Luka je otišao 17.6.2008. godine. A svi ti dokumenti su potpisani prije. Pa naravno imate, vidite kako to izgleda. Izgleda onda recimo temeljnica, vidite temeljnica, gdje je knjižen transfer Modrića, prihod i rashod. Vidite, prihod i rashod, to su temeljnice. Onda imate kartice partnera gdje je također knjiženo Modrićevo. Pa valjda ti ljudi, ako dođe predsjednik Barišić, dođe na skupštinu, čovjek ima 81 godinu i čovjek kaže, ja sam svjedok vremena, ja predsjednik kluba kažem da sam znao i da smo imali podjelu. Pa koji je tebi motiv? Dinamo kaže, nije oštećen. Svi sudionici kažu, Dinamo je platio nekoliko miliona eura poreza od državi Hrvatskoj na transfer Modrić i Lovren. Šta ste takvi ljudi? Što ne pišete vi i što oni ne istražuju? Ja sam vam dao podatak, ovdje sam vam dao podatak da je 100 miliona eura, odnosno maraka, isplaćeno u inozemstvo i da nije plaćeno Republici Hrvatskoj ni jedan euro. Jel vam rekao predsjednik u četvrtak primjer, ne zato da bi naštetili Bišćanu. Ja sam častan čovjek, ne želim naštetiti Bišćanu i ne može mu se naštetiti jer je otišlo sve u zastaru. Ali je Bišćan 2000. godine, kad je Barišić bio predsjednik kluba, i to je predsjednik govorio na skupštini, bio je transfer u Liverpool 21 milijon maraka. Dinamo i Bišćan su podijelili pola-pola transfer i Bišćan je svoje novce dobio u Austriji. Šta to nije važno? Nije važno što je transfer Bobana bio 16 milijuna dolara, a što je samo došlo u Dinamo 2, a 14 na njegov privatni račun u Švicarskoj, u Luganu. Nije važno, hoćemo Mamića, ma hoćete kurac. Hvala vam. Nema odgovora, sve u redu. Neću davati nikome rekao sam što sam imao i dobro. I nisam ovo ljut, ovo sam namjerno rekao, razumiješ me, jer tako ne možeš drugačije govoriti. Kad kažeš, evo vam kaca. Moraš malo biti plastičan da se vi nasmijete, ne možete stalno biti ozbiljni. Anđele, nemoj se ljutiti, uvijek sam bio raspoložen za odgovore, ali šta ću, ne mogu sve, onda se rasplinemo i onda vi puno od ovoga što ja vama kažem uopće ne napišete. Naravno da mogu govoriti o inspekciji, o HNS-u, o ovome, onome, o tome možda pitati. Ajde, već sad ću. A hoćete mi prokomentirati, evo, prema nalazu sportske inspekcije, gospodin Šuker nije legalno izabran. Anđele, laž koju tvoje kolege puše i falsificiraju i stalno obmanjuju i lažu jadni napaćeni hrvatski narod. Inspekcija je problematizirala neke tajminge i neke proceduralne pogreške. Ali nema dvojbe da ćete ugledati rješenje u svjetlu dana da je Šukerov izbor i izbor člana izvršnog odbora legalan. Ja vam to jamčim. Iako nisam vidio dokumentaciju, nisam bio na skupštinu, nisam bio u Hrvatskom nogometnom savezu, ali ipak sam nešto upućen. Sve obmana, laž, naravno, jer je cilj, zlato moje predivno, nije cilj riješiti probleme rekreativaca, naše djece, amaterskog sporta, tjelesnog odgoja naše djece.
problem rješenja profesionalnog sporta. Pogledaj šta nam se dešava s košarkom. Mi smo mega sila bila. Što nam je sa rukometom osim sa Zagrebom? Što nam je sa vaterpolom? Što nam je sa odbojkom? Pa nikoga to ne interesira da potraži rješenja kako riješiti probleme za hrvatski sport, za hrvatske građane, poreske obveznike ove zemlje. Nego srušite Mamića, srušite Dinamo, srušite Hajnes, ma jedini koji marširaju, koji idu naprijed. Pa to je, to, ma za, niko neće, niko, pa vi niste, pa ja ne želim to. Pa ja to ne želim. Da Bog da se meni desilo to što ja želio Dini Rađe. Pa čovjek ne zna od Straduna do dvorane na Griporna. Odnosno, ne Straduna, nego od Rive. Šta je napravio kao navijač Hajduka? Šta je napravio kao predsjednik, nasljednik legendarne Jugoplastike, koja je bila jedan od najvećih klubova Europe? Šta je napravio sada kao šef oko košarkaškog saveza i strategije i razvoja i tako da je? Blamažu. I on stalno dijeli lekcije. Pa takvi vi promovirate. Vi stalno kretene promovirate. Vas ne interesira da sad vi razmislite i da kažete, pa čekaj, taj Mamić dođe s papirima, dođe s dokumentima, dođe sa sudskim odlukama, dođe sa presudama Vrhovnog suda, dođe sa presudama Europskog suda za ljudska prava, dođe s odlukama Skupštine. Pa šta vas onda interesira? Ja retorički kažem, šta vas interesira? U kakvoj zemlji želite živjeti? Ja da se zadovoljno sad. Moram biti zadovoljno. Ma šta ja znam, ne, dame, moraju biti ovi zadovoljni. Ljudi, pusti, nemojte se to.